Croatian Women's Network, and welcome back to another episode of our CWOI Leading Ladies podcast. Today, we have a very special guest with us, and I'm going to invite everyone to turn on either your translations or your subtitles because today's podcast will once again be in Croatian. Dobro nam došli na podcast naših utjecajnih hrvatskih žena iz cijeloga svijeta. Današnja gošća je naše Ane Stražičić-Rodriguez, bolje poznata kao Ane Mlječka, jer potiče iz otoka Mljeta. Ane je dobitnica nagrade utjecajne hrvatske žene 2020. godine u kategoriji inovacije i vodstva. Jer stvarno, Ane, imate tako prošireno iskustvo gdje redovito pokazivate svoju ljubav prema Hrvatskoj i umrežavanje Hrvatske i iz domovine i izvan Hrvatske domovine, da je to bila najbolja i najproširena kategorija za vas. Dobro nam došla. Hvala, Vani. Dobro, i bolje vas našla. Dobar večer i lijepi pozdrav svima. Ovdje vam je vaša Ane Mlječka i to upravo se nalazite u kominu Ane Mlječke. Vidite po ovim krasnim tečama gore što su. Žena uvijek spremna za posao, jel da? Tako, je uvijek nešto spreman i kuham i promoviram našu hranu, naravno hrvatsku, naša vina, našu kulturnu baštinu. A u zadnje vrijeme, prošle godine je snimljen film o meni, Hrvatska televizija snimila film Ane Mlječka. Taj film u stvari je jedna univerzalna priča koja govori o našim iseljenicima i ljubavi prema rodnom kraju. Znači, svi se od nas možemo nekako svrstat u tu priču. Predivan je film, ima jako, pored mojih mljetskih pezaža koji su divni, krasni, jeli, i kuhanja, druženja, pjevanja, folklora, svega ima u tome, a najviše ribanja, jer ja sam ribarsko dijete i onda kad idem na Mljet, obavezno je to dio naše tradicionalne načina života kao dijete. Uvijek sam bila u barci sa tatom i s ribarima. I to sam... Dobrodošlica doma, jel da? Uvijek to sam nastavila. Ne samo to, nego nažalost ribanje se zapostavlja. Tradicija krpljenja mreža, bacanja mreža, vršava i svih tih starinskih načina tradicionalnog života je pomalo se zaboravlja u ovoj silnoj industrializaciji i modernizaciji. Tako sam svoju djecu naučila isto ribat, poste gdje se bacaju mreže, naučila sam im krpi mreže. Moja djeca naravno plešu folklor, pjevaju hrvatske pjesme, jer su išli ovdje u hrvatsku školu Kardinal Stepinac u New Yorku i u folklorno društvo, naravno. A i doma kada dođu, uvijek, svako ljeto smo tamo bili dva mjeseca, svaku godinu. I onda oni su se tamo osjećali stvarno kod doma. A razlog je zato što su naučili hrvatski iz malih nogu. Da. Zato prepoznavam svima da svojoj djeci, moj muž je Portorikanac, on govori španjolski i engleski, ja govorim hrvatski, ali nastojali smo ih odgojiti od malih nogu na sva tri jezika. Tako da se u nas uvijek govorila su tri jezika. To je lijepo. I engleski, španjolski i hrvatski, ali isto tako i taj naš mljetski dubrovački dijalekt. Jer važno mi je bilo da moja djeca kada dođu na Mljet, da razumiju svoju babu i da razumiju ljude okolo, tako da se osjećaju stvarno doma. Da. I to ih je nešto što ih je učinilo da se osjećaju dijelom Hrvatske, Hrvata. Na primjer, moja djeca će vam uvijek rijet, mi imamo tri domovine. U Puerto Rico i Hrvatsku. I sve tri vole i poštuju i naučili su i povijest i sve ono što ide od kulture, tradicije. Nekako su se, uvijek su bili zainteresirani jer su živjeli sa Hrvatima. Isto tako kad pođemo u Puerto Rico,
onda na isti način to radimo i tamo. Naprimjer, za vrijeme snimanja filma bila je moja kćer, jer ona je odlučila ostati u Hrvatskoj. Uvijek je govorila, mama, ja se ne vraćam u Ameriku, nego ostajem u Hrvatskoj. Tako da je, kad je završila Rochester Institute of Technology u Dubrovniku, ostala je živjeti u Hrvatskoj. I tako da je ona u filmu, ali nije samo željela biti Hrvatica u filmu, ona je željela biti Amerikanka u filmu, ona je željela biti Portorikanka u filmu. Tako da je, pored starinskih mljetskih pjesama, koje jako lijepo pjeva, otpjevala jednu američku pjesmu, isto tako Mia Patria i portorikansku. Evo, znači može se, jel da? Može ljudi se, kažu, hrvatski je pretežak jezik za naučiti, a ja velim da je najlakši na svijetu kad je srce u tome, ne? Znači, može se. Može dotakli se. Svaki ste jezik... toga, Ane, da, naravno, vi ste iz Mljeta i sad živite još u Americi, u New Yorku. Kako je došlo do toga 80-ih godina da ste se odlučili preseliti iz Hrvatske i baš doći u Ameriku? A uvijek mi je bio san doći u Ameriku, jer Amerika je za mene bila moja slobodica, New York pogotovo. Nekako sam odudarala od te sve naše silne sredine, da ne nabrajam, jeli, od svega i svačega. A nisam vidjela u toj Jugoslaviji sebe nikako, nikako nisam mogla shvatiti gdje ću, ni kako ću, ni što ću živjeti. Naravno, bila sam mlada, Mljet je predivan otok, a Dubrovnik predivan grad, Zagreb isto tako i svi, cijela naša Hrvatska, ali želja za putovanjima. Ja sam morsko dijete, u stvari željela sam biti pomorac, ali jeli, u našoj Dalmaciji to nije baš bilo namijenjeno ženskama puno. Okay. Tako da želja za putovanje, za upoznat svijet mi je uvijek bila u glavi, a New York mi je bio želja vidjeti ga. I tako sam uspjela doći u New York i nekako mi je sio. Pun je energije, isto ko što da. Sam i ja. Da li su se snovi ostvarili? Tako da ne, meni kad sam došla u New York, odmah mi je leglo ta brzina, jurnjava, jer sam puna energije, takva sam uvijek bila. I upoznala sam jako puno svijeta, ne samo Hrvata, naravno, radila sam svega i svašta, kada dođete prvo bez papira, a poslije s papira. Tako da uvijek sam bila komunikativna i kad sam dobila napokon papire, onda morala sam imati neki papir, neku diplomicu zaraditi. I onda mi jedan prijatelj predloži u restoranu gdje sam radila kao konobarica, Mane, počti sada, ima jedan kurs u American Bartending School za bartendericu, to će biti idealan posao. I onda sam radila isto tako po barovima, najklubovima, čuveno Copacabani, i svugdje gdje sam, skoro nema restorana u New Yorku gdje nisam radila. I svugdje mi je ta hrana nekako bila mrtvolinasta. Ne znam, sve nešto. Jeza je bilo lijepo, da lijepo je izgledalo na pjatu, ali kad počnem jesti, jednostavno nije mi to. Tako da sam, iako sam radila u talijanskim restoranima i iako imamo sličnu kuhinju i mnogi, isto tako i mnogi drugi mediteranski iz zemalja, ali naše je nešto posebno. Mislim, naša mediteranska kuhinja je stvarno najjednostavnija, bez začina koje su nepotrebne. Naprimjer, kad gledam neke emisije i u restoranima, ono načini lijepu pastu sa maslinovim ujem, mirodijama, razno raznijema, travama, može staviti i ribe, šrempova, liganja, što ga... i onda na kraju ono uvali pola kile maslaca i gotovo, ubije se totalno ukus svega. Eto, to je ono što mi je uvijek smetalo, znati. A onda druga je bila jedna stvar, pronašam sam jedan podatak da je u New Yorku negdje 95. bilo u samom New Yorku oko 700 lokala, restorana, delija, ovih pizzerija koji su vlasnici Hrvati. A ni jedan se
Ni jedan se ne zdata, a ni jedan se nije zvao hrvatskim imenom. Okay, wow. To je stvarno smetalo. Nekako su se ko ljudi sramili upotrijebiti. Ja sam razumila prije dok nije bila slobodna Hrvatska. Nekako mi je bilo bilo mi je strašno da neće niko, da niko nema toliko hrabrosti otvoriti restoran koji će se zvati hrvatski restoran. Jes, oni su parali, ali pod nekim nazivom social klubova, ali to je social. A onda su se otvarali kao talijanski restorani. Imali su nešto malo hrvatskog, ali ne ono. Tako da sam ja u 2000-te otvorila jedan mali gurme, mali deli, kuhinjicu, jedno 30 ljudi je moglo ipak nekako se nabistati. Onda sam otvorila Honest Gurme, Croatian Place. Lijepo. Honest Gourmet. Ja, sa grbom hrvatskim. Okay. I tako su počeli su ljudi dolaziti naši. Yeah. Naravno, dolazili su i susjedi, jer to je bilo jedno malo mjesto u New Jersey, u Garfield, gdje smo živjeli. Susjeda je dosta bilo Makedonaca, ali bilo je i Hrvata, bilo je i svih drugih raca, i čak Mađara još najviše. I dolazili su, bilo je interesantno, u Deliju se imala svu našu hrvatsku hranu koja se uvozila i ja bi kuhala po dva, tri specijaliteta za tu su bile sarme, jeli, nije samo morske stvari, bilo su tu i sarme i paprike puljene i čobanac. Za nas iz Sjevera, jel da? Tako je, htjela sam naravno pored ribe na sve moguće načine i zelene menestre naše dubrovačke, paste fažola. Nastavila sam da svaki dan imam jedno jelo iz različitog dijela Hrvatske. I međutim, okolnosti su se promijenile, udarila je grom u kući, zgorila kuća, djeca su bila mala i nekako smo odlučili, treba nam kao familija, nekako smo i bili izgubljeni u jednom momentu i onda smo sve to zatvorili, otišli i živjeti u Puerto Rico. Pozmjetno, wow! Smo bili jedno 6 mjeseci, bilo najdivno i krasno, ali kada smo odlučili da ćemo tamo otvoriti restoran, ja i moj muž, jer on je kuhar, onda smo shvatili da je njihova turistička sezona isto kao na naša Hrvatska, 2 mjeseca i gotovo. I onda smo se vratili nazad u Ameriku i nastavili smo svak na svoj način živjeti i raditi. On je naravno kuhar, radi u New Yorku, a ja kako su bila djeca mala, trebalo je biti s njima, nemao familije, našao sam idealni posao koji mi daje 2 mjeseca ljeti doći u Hrvatsku, a to je bilo raditi u školskoj kafeteriji. Školskoj kafeteriji. Ali to je stvarno ono, teški posao jer je sve u kratko vremenu se može naći, sve srediti jako puno djece i tako. Međutim, pala mi je ideja i tamo malo pomalo počelo se govoriti o zdravijoj ishrani, naravno. Yeah. I naša škola koja je bila jedna, mi primimo u Maovi, to je jedan lijepi gradić na sjeveru New Jerseya. U Bergen Countyu, znači gdje god plaćate najveću taksu, znači da je igrala. Mora nešto dobroga biti. Ona je, ona je bila dobra, ali kuhinja je bila katastrofalna. I tako da smo malo po malo sam ja počela gurat našu mediteransku hranu, odnosno i danas i ponekad moj šef stavi Taste of Croatia bajane mliječka i onda napravi nešto od Hrvatskoj i tako. Tako da smo počeli više, i onda naravno ako upotrebljavate freške namirnice, voće, povrće, meso, sve što dobro. Onda, tako je, onda vam jednama pola hrane dolazi od države, a pola hrane mi kupujemo, naravno. I onda i država vam počne slat frišku hranu. A interesantno. Da, jer ako vide da vi ono što trošite, ono će vam poslati. Bravo. Tako da šalju smrznuto povrće i smrznuto voće.
što je jako puno kvalitetnije nego što je ono iz konzerve. Istina, i da. To tako friško voće, jabuke, kruške, naranče, toga imamo krcato. I onda i drugega povrća i voća, zavisi od vremena i tako. E, da. I tako su i djeca počela bolje jesti. Naprimjer, čak kad sam jedan put napravila tuna fiš na moj način, konzerviranje, jel ne, što ćemo, takav je, kakav je, tada ga niko nije taknuo. Zamislite, djeca da vam jedu tuna fiš sendvič, ne dolazi ovdje. A ja danas otvorim dvije velike kante i sve ode. Oh, wow. A što stavite nutre? Stavim malo limuna, dobro, cijedim se i malo limuna, crvenog luka, puno onega korijena od seleni, malo maslinova ulja, malo vinskoga osta, oh, i samo da, malo senfa, malo soli pa, i malo majoneze, ali vrlo malo. Vrlo malo. I to sve dobro miješam, jer ako se stavi ono tipično američki, onda je otužno, nema ukusa ni mirisa ni više. Da. Tako da i ovu našu školu za ovih 10 godina, u roku 10 godina kako sam ja počela s time, doveli do među 100 najboljih kafeterija u Americi. Oh, wow. E, i to je veliki uspjeh. To je stvarno, veliki to je uspjeh, da. Stvarno smo se orijentirali na tu zdraviju hranu i onda kad pričamo ovako roditeljima koji žive u drugim dijelovima grada ili tako, ili u Njujorku, pa me pitaju, one, kako si se to odlučila raditi u kuhinji? Znaju da radi druge stvari i tako. Ja, lijepo, meni je, blizu mi je doma, djeca su bila mala, ja sam bila s njima svu. A drugo, kuhat uvijek volim. A da, dragi moji, gore, ja 2 mjeseca, niko od vas ne može otići u Hrvatsku, ja mogu. Jer to je istina. Jedini posao u ovoj zemlji koji vam dava 2 mjeseca. A meni je to bilo jako važno zbog djece, zbog moje mame koja je bila, koja je sama, naravno. Tako da smo, i to je baš doprinijelo mojoj djeci da se asimiliraju na Mljetu. Oni kad dođu, ono, dok su bili još mali, čim dođu, odmah otrče po cijelome mjestu, svakome se javi to. Dobro, da. Jer se osjećaju dio Mljeta. Tako, da. E, to je ono, ta ljubav za Hrvatskom, za Mljetom, za, uopće za našoj tradiciji, svemu. To sam uspjela prenijeti i zato sam jako ponosna. I to mi je mogu reći da mi je to najveći uspjeh i najveće bogatstvo što sam uspjela napraviti. A sve ovo drugo je usput. Usput. Ali to je jedan živi dokaz i primjer. To smo i mi tako isto odrasli. Recimo, kod nas u kući se samo hrvatski govorilo. Neki ljudi se nekada iznenade, osobito u Hrvatskoj. Recimo, ja sam često u Hrvatskoj, hvala Bogu, kako dobro govori se hrvatski. I nekako su začuđeni da mi izvana smo začuvali materinski jezik, kulturne običaje, tradicije. A nama je nekada čudno da se oni čudiju nama, zapravo. Da, onda se kod nas taj jezik i običaj mijenjaju. Razlog je što dolaze ljudi se... Ja razumijem i ovo sve. I onda se počeli pričati jednim drugčijim jezikom. Da. Ja sam djecu uvijek učila ovako. Ovako se kaže književno hrvatski, to možeš. Ali početi onaj naš njemački. A domaće, ja, da. Jer je to jedini način da razumiju stare ljude tamo. I to je lijepo. To je onaj lijepo. Sjećam se jedan put kad smo došli u crkvu, mali si još bili, i onaj svećenik je počeo sa propovjedi, djeca se mole, pjevaju. Na jedan put je fermo u sred mise i govori, ovo je za nevjerovat, krcato naše mljetske djece stoji tamo, ne progovaraju, ova dva mala Amerikanca, kako lijepo se mole na hrvatsku. Lijepo je čuti, jel da? Lijepo je čuti, da. Eto.
I mislim u ove dvije godine, meni je jako žao što nijesam stigla u Zagreb doći 2000. Bilo je teško mnogima u vašoj godini, 2020, to je taman prije kompletne ono, krize, pandemije, ali ako Bog da, to ćemo popraviti, možda se nama pridružite iduće godine u ožujku. Ovako, meni je problem u ožujku, u zimi uopće. Ja mogu samo ljeti 2 mjeseca. Dobro, stići će nagrada, Ane, bez brige. To ćemo mi srediti, bez brige. Što vam je značilo primiti nagradu utjecajnu hrvatsku ženu? A velika i biti u ekipi? Znate što, prva stvar kada sam nominirana, ja sam se jako iznenadila. I misli se, pa znam kako to da su mene nominirali kad sam vidjela sve one žene sa titulama, sa uspjesima, da. Pa treba dječu ja tamo, mislim se, ovo ono. I onda mi kaže jedna prijateljica kad sam rekla što se dogodilo, čemu je sve bilo, gori, pa ne, do duše gori, ti možda nemaš titulu, ali zaslužuješ sve, jer stvarno promoviraš Hrvatsku od kada si došla u Ameriku. I na sve moguće način, evo, jer vam mogu okrenuti kameru? Ne treba, sve u redu. Evo, večeras pravi na moje dubrovačke specijalitete, to su vam arančini, bruštulani mijendeli, prezer zove zimnicu od mermelade, cikle, mantalu. Imamo jedan, moja prijateljica koja isto vrlo često sa mnom radi, već jedno 10 godina smo zajedno, organiziramo uvijek, pomaže mi kod festa i organiziramo jako puno zajedno stvari, ona iz Istre, i organizira u Istra klubu jedan hrvatski pub market. Tako da svak nešto donese, da se u stvari ono exchange, znate kako dođe, ja tebi ovo, ti meni ono. Tako, da. Da se, više manje da se družimo, da se upoznajemo, to ćemo sve lijepo slikat, stavi u portale, snimit ćemo, poslat ćemo okolo, da se vidi što se u Njujorku radi, kako mi ipak gajimo te naše običaje, tradiciju. Doće sigurno neki od ovih naših pjevača, pa će biti malo i pjesme, i uvijek kad se počne plesat kolo ili nešto. Ne, veselo. Uvijek je tako, lijepo. Evo, neki dan smo imali, prošlu nedjelju smo imali župni banket u našoj crkvi Svetoga Ćirila i Metodija, godišnji. Jedan lijepi običaj gdje se sastajemo kada ljeto završi i onda odlučujemo što ćemo, kakve ćemo sve feste imat. Sada dolazi banket bosanskih Hrvata, onda dolazi Hrvatska škola, će imat božićnu priredbu i tamo ću pomoći kuhati. I na bosansko večeri ću pomoći kuha, naravno. Onda imamo Božić, naravno, novu godinu, i onda će biti 28. siječnja Croatian Festa, odnosno bit će prikazan film premijerno u Americi, Ane Mliječka, i onda ćemo imati jednu lijepu festu, vina hrvatske, kuhaću ja i moj muž i još par prijatelja. Moja prijateljica koja uvijek sve radi sa mnom, ona će se pobrinuti za dekoraciju, za dovesti ljude. Ona je dobra sa kompjuterom za razliku od mene. A onda nekako se uhvatimo, ali i onda, tako da... Biće veselo u zajednici, dobra. Puno fešta, da, to je lijepo. Zajednica se sakuplja, jel da? Kuplja se, onda posto ga je stepinčevo, onda Uskrs, krizme. Uvijek nešto lijepo. I na kraju sezone, jel, dođe Sveti Ante piknik, gdje smo na hrvatskoj zemlji, tamo najljepše. Jer imamo jedan lijepi komadić zemlje na hrvatskoj zemlji, koji zovemo Hrvatska zemlja, New Jerseyu, koji su kupili naši stari Hrvati i darovali je našim župljanima. Ona se ne može prodati ni prenijeti na bilo koga,
ona pripada nama Hrvatima, odnosno svima onima Hrvatima koji su vezani za našu župu Svetog Ćirila Metodija u Manhattanu. Tamo se je, naravno, peku u janci prasti. Moj muž svaku godinu volontira pečući im čevapčiće i ražnjiće. Da ide na portorikansku paradu, jer uvijek se to potrefi zajedno. Lijepo. Da žene donesu, naravno, domaće kolače, pjeva se. Imamo jednu ekipu naših tamburaša koji pred kraj, kada sve ono završi, kad svi pođu ili malo se maknu, onda društvo ostaje do ponoći, ponekad u šumi pjevajući. Fino, lijepo. To je baš jedan lijepi običaj. I onda organiziramo isto raznorazna predavanja o našoj Hrvatskoj, gdje uvijek uskočim, stečim, pomažem. Zatim radim cooking classics u kominu. To je uvijek važno, da. Tako, uvijek se skupi par žena, uglavnom Amerikanaca, Amerikanke, koje žele nešto naučiti od našoj kuhinji, ali usputu su i naša vina, naravno. Pa se još priključi neki od mojih prijatelja koji zna dobro pjevat. Pa na kraju onda puštimo neki film o Hrvatskoj, tako i ti ljudi obavezno se pojave na mljetu sljedeće godine na kruzu. Toliko puta mi se dogodilo, sjedim na mojoj taraci u pomeni na mljetu i mjesto je gdje svi mali oni kruzevi idu za Dubrovnik, od Splita za Dubrovnik i isto tako fermalaju na mljetu. Toliko puta mi se dogodi, ja sjedim na veteraci, a ono grupa Amerikanaca, a ne, evo nas, obećali smo da ćemo... Lijepo, evo ih, jel da? Odlično. Evo, Ane, hvala vam lijepa što ste podijelili s nama, što se dešava u vašoj zajednici. Malo ugled ste nam predstavili, lijepu sliku, što mi zapravo u iseljeništvu radimo da održimo svoju ljubav prema Hrvatskoj i kako se nove generacije i mlađe generacije uključuju. To je vrlo važno za budućnost Hrvatske i u domovini i izvan domovine. Evo, hvala vam lijepa, hvala vam na razgovoru. Bilo nam je drago čuti malo o vama i čime se bavite. Dragi slušatelji, to je sve za danas. Budite s nama idući put, kad opet razgovaramo sa utjecajnom hrvatskom ženom iz bilo koje godine. Veselimo se vidjeti čim više ljudi iduće godine u trećem mjesecu povodom Međunarodnog dana žena, kad slavimo sve naše utjecajne hrvatske žene po cijelome svijetu. Hvala lijepa i do slušanja. Doviđenja Ivana i vama i hvala što ste me pozvali i dođite u New York 28. siječnja. Možda ćete lijepo provesti.